svijetu. Početni su ovo stihovi molitve upućene Svetom Josipu. Molitvu će nam recitirati Leonarda Zelenika, učenica 3. razreda pod vodstvom naše vjeroučiteljice Jasne Krstanović. Molitva Svetom Josipu. O Josipe, oče sveti, čuvaj školu, čuvaj kuću i posveti, svu obitelj da se složi, ljubav sveta da se množi, mir, veselje k nama svrati, strah Gospodnji nek nas prati, krepošću da žiće plodi, putem raja da ih svodi. Čuj nam, oče, molbu vruću, čuvaj nas i svu nam kuću. Tebi ključe sve predaje, Gospodarom te priznaje. Sve što može nauditi, kući dostoj odstraniti. Presvetog srca rani, ti nas, oče, sve nastani. Da živimo na tom svijetu, kao ti u Nazaretu. Amen. Ohrabrenja, potpore i zahvalnosti primite ovo cvijeće od učenika 2. A i 2. B razreda. Izvolite i hvala. Hvala preuzvišenom ocu biskupu, našim dragim roditeljima, učiteljima i učiteljicama i svima vama prisutnima, a ponajviše Svetom Josipu što nas je danas pratio, vodio i okupio u ovoj svetosti. I sada na kraju pozivamo vas na druženje i domjenak u sportskoj dvorani naše katoličke osnovne škole. Samo trenutak da ne prođe ova svečanost, da ravnatelj isto ne kaže koju riječ. Od srca zahvaljujem svima, na čelu naravno uvijek ocu biskupu, osnivaču naše škole, a onda i svima koji su nas danas u svečanosti podržali, od predstavnika iz Ureda državne uprave i županije, ovdje prisutnih ravnatelja iz srednjih škola i osnovnih škola, i ovdje naših svećenika iz Požege, gimnazije i Virovitice, a onda i svih drugih, evo, dječji vrtić Radost, isto ravnateljica prisutna, i još brojni drugi koji su nas podržali i podržavaju. Zahvaljujem dragim roditeljima i svima koji su svoju djecu povjerili nama u našu katoličkoj školi. A sada vas sve od srca pozivam, kako su rekli, da pođemo u dvoranu na kratko druženje i domjenak, a najveća zahvalnost ipak dragim učiteljicama koji su se toliko trudili i napora uložili u rad s djecom. Evo, ne vidi se sve što su učinili, ali puno rade, zato im od srca hvala. Svim učiteljicama, djelatnicima škole, učiteljima i suradnicima i naravno školskom odboru.